Pozdrav! Dobrodošli na video lekciju iz predmeta informatika u 5. razredu. Današnja lekcija nosi naziv Što je algoritam? Nakon današnje lekcije moći ćete definirati algoritam. Znat ćete imenovati 3 algoritamske strukture. Moći ćete objasniti da se algoritam grafički prikazuje dijagramom tijeka. Moći ćete navesti primjere iz svakodnevnog života koje možete opisati algoritmom. Moći ćete primijeniti naučeno pri rješavanju problema. Kroz sljedeći kratki video naučit ćemo što je algoritam, koje su osnovne algoritamske strukture, te koje to dogovorene simbole koristimo za izradu dijagrama tijeka. Nadam se da vam je ovaj kratki video dočarao pojam algoritma. Pa ponovimo. Program koji računalo izvodi uvijek je neki algoritam. On naređuje računalu koje naredbe treba izvršiti, kojim redoslijedom. Algoritam je dakle metoda, postupak rješenja nekog problema. Crtežom prikazan algoritam, koji se sastoji od niza simbola povezanih strelicama koje određuju smjer izvršenja postupka, je dijagram tijeka. Svaki simbol predstavlja jedan korak u postupku izvršenja. Pogledajmo primjer algoritma za zadatak zbrajanja dvaju brojeva. U lijevom su dijelu pojedinačne upute algoritma napisane riječima govornog jezika, a desno je grafički prikaz algoritma dijagramom tijeka. Prema prikazanom algoritmu možemo stvoriti i računalni program u programskom jeziku Python. Riješimo još jedan zadatak. Potrebno je izračunati opseg pravokutnika kojem je duljina jedne stranice dvostruko veća od druge. Prvo stvori dijagram tijeka, a zatim napiši računalni program.
po potrebi zaustavi ovaj video, a zatim usporedi svoje rješenje s onim ponuđenim u ovom videu. Na kraju video lekcije napravite samorefleksiju. Odabirom smajlija procijenite koliko ste bili aktivni. Ukoliko vam je ova video lekcija pomogla, stisnite like i podijelite ju s prijateljima iz razreda.